Vlada Federacije donijela je odluku o esencijalnoj listi lijekova neophodnih za osiguranje zdravstvene zaštite u okviru standarda obaveznog osiguranja. Na njenom usklađivanju sa kantonalnom radit će komisija koju je formirala vlada kantona Sarajevo. Očekuje se da će lista biti šira od federalne. Izrada kantonalne liste lijekova, čiji će troškove dijelom ili u potpunosti snositi Zavod zdravstvenog osiguranja, je pri kraju, ističu u resornom ministarstvu. U kantonu Sarajevo ona s obzirom na financijske mogućnosti može biti i šira od federalne. Očekuje se da će najveći broj zahtjeva biti riješen. Ono što je sigurno, jedan dio lijekova za koje su pacijenti do sada plaćali participaciju, sada će za njih biti u potpunosti besplatni. Još smo insistirali da budu zastupljeni skoro svi lijekovi za oboljenja koja su najčešća. Na esencijalnu listu uvršteni su lijekovi dobijeni na osnovu usklađivanja s listama vodećih bolesti u federaciji, dobijeni iz izvještaja o zdravstvenom stanju stanovništva za svaku kalendarsku godinu.